Veliki pozdrav, dragi moji ko-kreatori. Evo video koji sam najavila u prošlom videu, video u kojem ću vam iznijeti onako par informacija koje su bile u dokumentarcu doktora Joe Dispenza Sources Within You, dakle izvor je u tebi. Ja sam izvadila ovdje evo neke natuknice za sve vas koji niste uspjeli pogledati taj dokumentarac, koji ne znate engleski pa niste bili u mogućnosti razumjeti o čemu se radi. Dakle, prije nego vam kažem što je u dokumentarcu, dakle, ako slučajno ne znate ko je dr. Joe Dispenza, dakle, on je doktor koji je imao jednu tešku saobraćajnu nesreću, zapravo bio je na bicikli i šest kralježaka mu je bilo potpuno zgnječeno. Rečeno mu je da nikada više neće hodati, da jedino rješenje je da mu stave šipku i da bude u kolicima, na što je on rekao da on na to ne pristaje i da će on učiniti sve što može da se iscijeli. Sve što je mogao je ležati na prsima, dakle ležeći na prsima je meditirao svaki dan i nakon 6 tjedana se ustao potpuno zdrav. Dakle, potpuno zdrave kralježnice. I od tada je život posvetio tome da ljude prisjeti tko su zaista, da znanstveno, da činjenicama počne dokazivati utjecaj meditacije na nas, na naše zdravlje i to tko smo zaista. E pa, doktor Joe Dispenza, ja sam ga upoznala, zagrlila, izrekla mu i moje hvala. Tako da sada su par godina radili na velikom istraživanju, najvećem istraživanju ikad sa dokazima što radi meditacija, sa pričama ljudi. Dakle, dokumentarac je fenomenalan. Napokon svjedočimo, evo, vremenu, svi mi svjedočimo vremenu u kojem sad imate crno na bijelo za sve ljude koji su tražili znanstvene dokaze, čekali znanstvene dokaze, e sad ih imate i to na globalnoj razini. Dakle, milioni i milioni ljudi su sada vidjeli zapravo ono što smo mi znali već od prije, odnosno što je manjina znala. Jer šta se događa? Mi koji meditiramo, mi smo vam sebi najveći znanstveni dokaz. Dakle, nama vam čak i nisu trebali, mada smo ih mi bili svjesni i ljudi koji meditiraju i te kako znaju za već velik broj istraživanja koja su napravljena u meditaciji. I nama vam to jednostavno nije upitno bilo i bez znanstvenih dokaza, jer si ti sam sebi najveći znanstveni dokaz. I kad ti dođe neko i počne pričati o meditaciji u negativnom kontekstu, spominje demone, sekte, New Age i tako dalje, tebi ti na to kažeš, a dobro, ti na ljude takve gledaš samo kao na needucirane, gledaš na ljude na određenoj razini svijesti koji su okruženi tom istom razinom svijesti i onda stvore takvo mišljenje zapravo o tome. Jer kad ti znaš ko si i kad ti imaš dokaze meditacije, ja sam osobno cistu iscijelila prije puno godina uz pomoć meditacije, snimila sam to davno u videu. Koljeno koje je bilo pred operaciju sam iscijelila meditacijom i taj sam vam video snimila. Kad na tebe meditacija ima toliki životni utjecaj da te napravilo sretnom osobom, da te napravilo mirnom osobom, da ti je apsolutno promijenilo razinu svijesti, onda kad ti dođe neko i počne negativno pričati o meditaciji, ti zapravo jednostavno u tom trenu vidiš upravo sve ono u što i ti vjeruješ, a to je različite realnosti. I to da na istoj planeti pod istim uvjetima ljudi žive dvije različite realnosti.
Zašto neke ljude poljuljaju drugi ljudi sa svojim pričama o negativnim utjecajem meditacije? Zato što oni nemaju iskustvo meditacije, zato što je do njih samo došla informacija o meditaciji, čuli ste nešto vezano za meditaciju, nemate pojma zapravo iskustveno, onda do vas dođe druga neka informacija i onda ste vi potpuno zbunjeni. Je li to dobro, nije li to dobro, a vidi ovi govori ovo, a ovi ovo, a kako su ljudi navikli, jer ih se cijeli život s nečim plaši i onda kad dobiju neku informaciju koje se uplaše, zapravo više njoj povjeruju nego ovoj drugoj koji ti govori da je to najbolja stvar u životu koju ćeš raditi za sebe. Tako da, pošto je do sad manjina znala o utjecajima meditacije na iscjeljenja i na ljude, sada zna velik, velik broj ljudi. Sa ovim dokumentarcem ja sam vam izvadila ovako neke natuknice pa da vam kažem o čemu se u dokumentarcu radi. Ono što je temelj učenja doktora Joe Dispenza je da smo mi energija i da je dokazano, to vidite u dokumentarcu, da je atom 99,99999999% energija, a 0,00000000 pa tamo do 1 je materija. I dokle god mislite da ste vi napravljeni od materije i nekakve fizičke krute stvari, vama ovo neće biti jasno. Pa onda vi potražite znanstvena istraživanja da to nije točno, nego da smo energija. Zato i cijela ova priča o vibraciji sve ove godine. Energija vibrira. Dakle, kad to shvatite, onda shvatite da mi možemo upravo energijom utjecati na tu energiju, na stanice, atome našeg tijela. Ono na što se ljudi još pozivaju, što pobija također ovaj dokumentarac sad, je kemijski procesi u tijelu. Dakle, ljudi se znaju pozivati, ali to su kemijski procesi. Naprijed, depresija je kemijski proces, tako je, koji smo izazvali opet mi. Dakle, mi smo doveli do tih kemijskih procesa u tijelu. Promjenom naših izbora, promjenom našeg načina života promijenit ćemo kemijske procese u tijelu. To vam je kao i štitnjača o kojoj ću vam pričati danas jer je u dokumentarcu nešto što je po prvi put dokazano i sad više ne može niko izreći da se to ne može desiti. Kao što ljudi kažu da imaju problema sa štitnjačom, pa zato imaju problema s debljinom i tako dalje, ne shvaćajući da su oni utjecali na svoju štitnjaču, opet s izborima, stresom i tako dalje, izazvali kemijske procese u tijelu, doveli do takvog rada štitnjače, a onda, dakle, kad shvatite da je svaka dijagnoza posljedica nečega, a ne uzrok, shvatit ćete cijelu ovu priču. Okay. Dakle, ono što Joe Dispenza tvrdi je da većina ljudi, a ja se slažem s njim, živi na autopilotu, točnije u stresu. I da je stres izazvao kemijske procese u tijelu i da su ljudima ta stanja postala normalna. Dakle, ljudi ni ne shvaćaju u kakvom stanju žive 24 sata dnevno. Ne znaju da postoji mir, ne znaju da postoji radost, ne znaju da postoji onaj zen u kojem možeš ploviti, jer oni sve što poznaju je stres. I njima je tijelo se toliko prilagodilo na stres, da je njima zapravo stres normalno stanje života. Okay. Dokumentarac vam počinje sa najljepšom rečenicom za moje uši, a to je: e, više ne govore ljudi, sada govore znanstveni podaci. Okay. Dakle, dokumentarac vam počinje sa doktorom koji je ogroman skeptik, koji je rekao: definicija skeptika sam ja. I njega je doktor Joe Dispenza pozvao na retreat da dođe mjeriti ljude, da vadi podatke o ljudima i on je rekao: ja sam otišao ono reda radi,
potpuno ono sumnjajući u sve to, znači meni je to bilo gubljenje vremena, mojih resursa i novaca, ali ajde, došao sam tamo i kaže, išao sam misleći da ću sad naići na ono miris lavande, znate ono Hare Krishna sekte i to. Gori, međutim, kad ono tamo rock koncert, znači ljudi radosni, veseli, svih dobnih skupina i svih krajeva svijeta, sa različitim titulama, dakle ono cijeli svijet na tom mjestu, bilo oko 1100, 1500 ljudi. I oni su izvadili krv, dakle određenom uzorku na početku retrita i izvadili su krv nakon 7 dana meditacija i njegovog retrita. On kaže, ja sam došao, lijepo sam zamrznuo, spremio sam sve te uzorke i nisam ih taka dalje. Kaže, mene to naprosto bilo smiješno da ja sad idem tu nešto nakon 7 dana istraživati. Onda ga je doktor Joe Dispenza nakon nekog vremena nazvao i pitao što je s tim uzorcima i on kaže, ja sam rekao da izvadite jedan reda radi, ajmo to odradi, da ono, skinemo jeli, njega i ovo sa dnevnog reda. Međutim, što se desilo? Dakle, vidio je ogromne razlike u krvi u tih 7 dana, odnosno prvih i nakon 7 dana. Vidio je kemijske reakcije u krvi kojih prije nije bilo, koje do sad su oni samo vidjeli pri uzimanju lijekova. Dakle, svi papiri, dokumenti, sve vam se pokazuju u dokumentarcu. Dakle, bio je šokiran da su se desile kemijske reakcije u krvi bez uzimanja lijekova. Njima jednostavno nije bilo jasno odakle je ovo došlo. Ono što su još vidjeli je da je rastao broj lipida u krvi, što do sad nikada nisu vidjeli kod čovjeka, samo kod medvjeda, kada ide u hibernaciju. Dakle, kada medvjed ide spavati zimski san, njemu se povećava taj broj lipida u krvi, usporava im se rad srca da bi mogli spavati i preživjeti zimski san te mjesece. Sada su prvi put tome svjedočili kod čovjeka i to bez ikakvih uzimanja ičega, isključivo meditacijom. Dakle, kada su to vidjeli, bili su frapirani i onda kreće istraživanje. Ajmo vidjeti da li je ovo sad slučajan uzorak i dalje znanstvenici sumnjaju ili idemo dalje. Dakle, 84% ljudi je pokazalo promjene u uzorcima krvi. 84% ljudi su imali promjene. I on govori, sad već mi koji tražimo znanstvene dokaze vidimo da ovo nije slučajno, da se ovdje itekako nešto događa. E, tu vam pričaju i ljudi koji su doživjeli razno razne stvari. Jedna od tih je, jeste spremni, žena kojoj je narasla štitnjača. Znanstvenica. Žena je znanstvenica, izvađena joj je štitnjača, izvađeni su joj hormoni i to sve, i odlazi na retreat. Odlazi na meditaciju, iscjeljuje se držeći ruku na svojoj štitnjači, govori da će se ona iscijeliti i tako dalje. Nakon toga odlazi ponovno na kontrolu. Doktor joj vadi hormone i ostaje frapiran. Frapiran, dakle, njenim rezultatima koje ni blizu ne bi trebali biti bez štitnjače. Jedino njegovo znanstveno logično je da nije izvađena štitnjača. Šalje je kod kirurga koji
šokiran, govori ja sam vadio tu, ja sam je izvadio, gleda ultrazvuk štitnjače nema, radio je ultrazvuk gdje je ponovno narasla štitnjača. Dakle, prvi put u povijesti svega imaju crno na bijelo dokaz da organ može ponovno narasti. Ok, tu priču imate u dokumentarcu. Imate priču žene koja je imala tešku genetsku bolest pluća, dakle ležala je u krevetu, nije imala energije za ništa, bila je na kisiku, u kolicima, bi ako bi išla negdje u kolicima, i suprug joj donosi laptop na krevet i radi progressive workshop od doktora Joe Dispenza. Nakon prve meditacije se ona ustaje puna energije bez kolica. Evo, i ona vam priča svoju priču u dokumentarcu, dakle, ono, totalna transformacija i iscjeljenje nakon samo jedne meditacije. Dobro? I imamo još jednu priču, također doktora koji je dobio karcinom. On je rekao, ja sam liječnik, ja znam vrlo dobro koju vrstu karcinoma sam dobio. Karcinom za koji ne postoji izlječenje. Dakle, znao sam da se ja iscijeliti, izliječiti od ovoga ne mogu. Ali do sada je pokazalo da kemoterapija može utjecati na zaustavljanje progresije. Dakle, da ne ide na gore, ali da ostane ovako kako je. Do kraja mog života, koliko bude mogao što duže, išao je na kemoterapiju, nakon čega je vidio da rezultati ne pokazuju ni to čemu se on nadao, i žena koja, njegova supruga koja je psiholog, mu spominje doktora Joe Dispenzu i on odlazi na retreat. Dakle, potpuno skeptičan, rekao je ja idem ono reda radi, ne vjerujući uopće u to jer je doktor. I izabiru ga na sunce od 1100 ljudi, izabiru njega da polaznici rade na iscjeljenju. Dakle, oni par njih izabranih na sunce legne u sredinu i onda dr. Joe Dispenza uči ljude okolo kako da drže ruke poviše njih, kako da šalju energiju iscjeljenja, dakle ljubavi i tako dalje. Gdje doktor kaže da je on ležao i odjednom je samo kao lampadinu da mu neko drži ogromnu svjetlost vidio, gori toliko da sam otvorio oči, ali vidio da nema nikoga, jel? Niko mi ne drži lampadinu u oči. I skratit ću vam priču, nakon 2 tjedna on dolazi ponovno na kontrolu, vade mu se nalazi i govori mu onkolog, karcinoma nema nigdje. Dakle, sve vrijednosti su nula, nestalo. I govori mu doktor, onkolog, nećemo, ne moramo ni raditi biopsiju. On kaže, e moramo. Moramo jer hoću crno na bijelo svoje nalaze prije i svoje nalaze sad. I pokazuje vam te nalaze u dokumentarcu. Tako da, evo. To sam vam, izvadila sam vam ovako neke momente čisto da znate o čemu se radi u dokumentarcu. Prepun je mudrosti, prepun je za mnoge od vas novih spoznaja, znanstvenih dokaza, crno na bijelo. Tako da prelijepo je živjeti u vremenu u kojem je ovo postalo sada, u kojem više nema, jel to dokazano? E je, dokazano je. Tako da od srca vam želim da potražite rad doktora Joe Dispenze, da čitate njegove knjige, imate doktora Bruce Liptona koji vam također o svemu tome već odavno govori koliko okolina utječe i na gen i na naša tijela, tako da prelijepo je da je tvoje sada postalo ono čemu, u čemu si ti zapravo živio
cijelo ovo vrijeme. Predivno je da su, evo, crno na bijelo, znanstveni dokazi. Dakle, imate sad video za sve one koji još uvijek sumnjaju, samo niste educirani. I postat će i dalje ljudi koji ne znaju za ovaj dokumentarac. Postat će i dalje ljudi koji će živjeti bez štitnjače, koji će umrijeti od karcinoma, samo zato što informacija nije došla do njih da tako više ne treba biti. E, do vas je došla. Došla je do vas i uz pomoć vas će doći do velikog broja ljudi. I evo, pošaljite ovaj video svima koje volite, oni će poslati, doći će ljudi do ovoga dokumentarca, a čim krene lagano informacija, onda će ljudi sami početi istraživati, početi meditirati i svjedočiti na vlastitoj koži ko smo zaista i što smo sve u stanju napraviti. Eto, volim vas puno, presretna sam da snimam ovaj video, da je prošlo vrijeme kad je meditacija bila nešto ezoterično, magla i tako dalje. Dakle, evo, danas kao i puno godina do sad kad ja kažem, oni koji kažu da ovo magla, zapravo maglu vide. Magla je do njih, a ne do ovoga koji to priča i koji zapravo jasno i kristalno vidi sve ovo o čemu govori. Tako da evo, presretna sam da sve većem broju ljudi se diže zavjesa, raspršava se ta magla i zapravo počinju jasno pred vlastitim očima sa znanstvenim dokazima i činjenicama vidjeti što smo mi u stanju i što je meditacija zapravo. Eto ga, puno vas volim. Vidimo se u nekom sljedećem videu, negdje s nekog otoka, neke plaže, negdje na moru. Ćao ljudi dragi i vidimo se na Vortex Cruise uskoro. Bok!